Zatekli smo dosta ugrnule ribe. I odmah sam pozvao policijsku postaju PU Sjever koje smo obavijestio da ima ugrnule ribe. Obavijestili sve organe inspekciju i počeli smo izvlačiti ribu iz vode i uzeli smo uzorak vode. Ova rijeka Sušica prolazi, napravljen je jedan kanal ispod samog uborka, ispod same deponije. U tom kanalu sam ja lično bio, napravio krug da vidim, usliko nekoliko stvari, usliko nekoliko napravljeni, nadograđeni cijevi koje se vide da su posebno nanovo urađene.